Dobra večer. Razgovarat ćemo najprije o vjerovanju, a zatim o gotičkoj katedrali Notre Dame, te što za našu kulturu i vrijeme u kojem živimo znači kada se uništi takva povijesna i kulturna baština. Marijana, najprije vjerovanje. Malo smo prilagodili temu ovom tjednu i blagdanima. Ljudi vjeruju, osim što vjeruju uglavnom u Boga, vjeruju u praksi u razno razne stvari, u više njih, u svakodnevnom životu tako vjerujemo u druge ljude, u ljubav, u teorije zavjere, u horoskop. Pa što reći o toj ljudskoj karakteristici i osobini? Pa kod same teme vjerovanja meni su bitna dva temeljna principa, a to bi bila epistemološka odgovornost i sloboda vjerovanja. Epistemološka odgovornost bi se odnosila na samu ljudsku moralnu odgovornost za ono što uopće vjerujemo, jer obično ljudi misle, eto, mi tako vjerujemo, tako nam je dano i ne promišljaju koliku tu odgovornost nosi sa sobom. S druge strane, stvarno mislim da treba poštovati slobodu savjesti, jer nema slobodnog čovjeka bez slobodne savjesti. Mislim da su ljudi u velikoj mjeri društveno uvjetovana bića, pa su stoga i naša vjerovanja u velikoj mjeri društveno uvjetovana. Međutim, kao ljudi imamo šansu i mogućnost refleksije vlastite uvjetovanosti u smislu odgoja i tradicije i po meni postoji jedan ljudski zadatak u koji ja vjerujem, a to je potreba radikalnog preispitivanja onoga što nam je dano, onoga čime smo uvjetovani, prvenstveno mislim na odgoj i tradiciju društva u kojem živimo i trebamo kao odrasli ljudi, da bismo odrasli, preuzeti osobnu odgovornost za vlastite stavove. Ako to ne napravimo, mislim da nikad nismo uistinu odrasli. Mislim da vjerovanja obično sadrže snažnu emocionalnu komponentu i to nije nužno loše, jer mislim da je pogrešna emocionalnost, kao što se često radi, suprotstavljati raciju, razumu. Mislim da je, ne samo ja, psihologija je to utvrdila, da emocionalnost ima bitnu ulogu u samoj spoznaji, jer ljudi koji imaju problema u smislu da imaju tako oštećenja mozga, da im taj kao racionalni dio nije povezan sa emocijama, imaju problema i u samom funkcioniraju, u samom spoznaju svijeta. I mislim da ne trebamo bježati od vlastite emocionalnosti, međutim da je opet potrebna doza samokritike u smislu toga da određene emocije nas mogu činiti krajnje pristranima i mogu iskriviti naše viđenje stvarnosti. Iz toga je potrebna određena samokritičnost i samopreispitivanje vlastitih vjerovanja kao korekcijski mehanizam normalne ljudske pogrešivosti. Po meni je neosvještana reprodukcija vrijednosti vjerovanja i stavova stečenih inkulturacijom i odgojem pogrešna. To je po meni jedan neodgovoran način življenja i bijeg od vlastite odgovornosti za zauzimanje vlastitih stavova. Jednako neodgovornim smatram slijepo preuzimanje stavova samoproglašenih religijskih autoriteta. Također smatram da je pogrešno vjerovanje, bilo kakvo vjerovanje svoditi na identitet, jer je vjerovanje pitanje stava koji bi trebao biti preispitan i izgrađen odgovorno, a kako ja shvaćam identitet, mislim da ga je potrebno shvatiti puno fleksibilnije. Ne mislim da je identitet kruta činjenica, mislim ako se on previše jednodimenzionalno shvaća, ako se previše ukrućuje, postaje ograničavajući i porobljavajući, jer zauzima mjesto promišljanju i otvorenosti prema novim spoznajama i prema drugim mogućnostima solidarnosti. Ako se prvenstveno recimo identificiramo s nacijom i to potisne sve naše druge dimenzije identiteta, onda to koči mogućnost recimo solidariziranja ljudi po drugim osnovama. Osobno ja u što vjerujem, ja sam sklona eklekticizmu, to jest preuzimanju elemenata različitih filozofija, religijskih nauka i kulturoloških elemenata s kojima se susrećem.
Dakle, sve s čime se ja susretnem i sve što promislim postaje dio mene i moje osobne, ajmo reći, kulture. Dakle, moj osobni identitet nije ograničen granicama nacije i konfesije. Moje vjerovanje nije ograničeno granicama konfesije i zato ja osobno ne pristajem na konvencionalni identitet, jer je za mene duhovnost prostor odgovorne osobne slobode, a nikako nešto što bi definirala pripadnost kolektivu ili bilo kakav vanjski identitet. Dakle, ja čitam osobno i različite svete knjige, iz više razloga sam motivirana za to. Prvo, kao profesorica književnosti ne mogu bez toga, ne mogu shvatiti cijelu kulturu koja je na tome izgrađena, a s druge strane to me stvarno i zanima i u većini njih nalazim i jako inspirirajuće elemente koje utječu osobno na mene, ali i užasavajuće momente. I moj osobni stav je da se dio privlačnosti i dugovječnosti života svetih knjiga, osim njihovog autoriteta i povlaštene pozicije u određenim kulturama, krije u tome da u njima gotovo svatko može prepoznati i upisati neki aspekt sebe i da one više funkcioniraju kao ogledalo, jer o samoj osobi odlučuje kako će ih čitati, kako će ih selektirati, hoće li ih uopće čitati i tumačiti ili će to prepustiti drugima. Jer znam puno ljudi koji se nazivaju religioznima, koji su inteligentni, koji jednostavno uopće nisu ni pročitali vlastitu temeljnu svetu knjigu i ostavljaju drugima da ih tumače umjesto njih ili uopće ne razmišljaju o tome. Po meni je to bijeg odgovornosti i zapravo bijeg slobode, jer mislim da ne možemo odgovornost za vlastiti stav nikad delegirati nekom drugom. Mislim da mnogim ljudima, ne mnogim, ali nikako ne bi generalizirala, ali mislim da postoje dio vjerujućih ljudi koji, ako misle da postoji neki apsolutni autoritet, da na njega mogu delegirati svoj stav. I ako takav autoritet postoji, ja uzimam u obzir mogućnost da postoji, opet mi imamo vlastitu svijest i opet o našoj savjesti, svijesti ovisi što ćemo misliti, kako ćemo živjeti. Mislim da neki ljudi imaju autentično religijsko ili duhovno iskustvo, a neki ljudi ga nemaju i obično su ovi drugi ateisti. I sad to je moguće tumačiti ili evolucijski da je to neka vrsta prilagodbe našeg mozga koja ima određene društvene i psihološke funkcije, dakle kao neka evolucijski uvjetovana iluzija, ili možemo to prihvatiti kao oblik intuitivne spoznaje. Ja stvarno vjerujem u intuitivnu spoznaju, ali opet je samo preispitujem. Dakle, ali mislim da tu ne smijemo nametati, da je to stvarno prostor osobne slobode, da tu svaki čovjek treba odgovoriti za sebe i mislim da ljudi imaju duboku potrebu za smislom. Ja sam potpuni, meni recimo za moju dobrobit je najvažnije da nađem smisao, kažem za sebe da sam potpuni džanki za smislom. I velika je moć vjerovanja da ljudima pruži osjećaj harmonije i smisla u ovom svijetu koji izgleda bitno neharmoničan i slučajan, kontingentan. I sad je pitanje je li čovjek percipira taj smisao koji je zadan izvana ili ga kreira svojom sviješću i projicira na vanjski svijet, povijest, svemir, odnosno na postojeće fenomene u kojima vidi sam taj smisao. Moj osobni stav jest opet nekakav moj zadatak. Ja želim pomiriti dakle i neku vrstu subjektivizma, odnosno dualizma i materijalizma, jer smatram da na jedan način vanjski svijet jest zadan, a s druge strane da je svijest jako bitan fenomen o kojem zapravo stvarnost ovisi, ali to je sad malo preteško da objašnjavam, to je čisto moj osobni stav i ne mislim da sam ga... Hvala Marijana na ovom opsežnom izlaganju. Dobro. Petre, a što reći na vjerovanja koja su možda opasna za druge ljude? Na primjer, postoje ljudi koji vjeruju da su cjepiva opasna, koji osporavaju, globalno zatopljenje i takve stvari. Jesu ta vjerovanja mogu biti opasna za druge ljude? Ne, to je praznovjerje, zato jer spada u nešto što čovjek prihvati na osnovu izrečenih konstatacija drugih ljudi koje on percipira kao autoritete. Znači, za to ne spada u nikakve
vjeru, nego spada u onome što mi prihvaćamo na osnovu autoriteta nekog drugog, predmnijevajući da taj neki drugi je u pravu. A za to imamo vrlo jednostavnu stvar, relaciju i refleksiju, a to je znanost. Znanost tu je nedvojbena i jasno može odgovoriti. Mi smo o cjepivima pričali, tam sam bio dovoljno jasan. Oni dijelovi gdje ostaju problematični što se znanosti tiče, opet znanost na to može odgovoriti. Drugo je pitanje koliko je društvo odgovorno ili nije odgovorno u tim stvarima. Znači, praznovjerje je jedna stvar, vjera je nešto sasvim druga stvar. Meni je zanimljivo, vidiš, ovo je do sada prvi put u emisiji da moram priznati da s nijednim zaključkom koji si ti iznela se ne slažem. Ali nećemo ići na to zato da ne bude. Iako Aleksandar jedva čeka da dođe do nekog fajta, ali nećemo ići u tom smjeru, nego ja bi rađe krenuo u neki drugi smjer. Ja bi išao ovdje prvo i osnovno definirati što znači vjera i to iz kršćanskog aspekta, uzimajući u obzir da je po Gregorijanskom kalendaru Veliki petak i iskoristit ću to da to definiramo, da prvo naučimo što, ako ništa drugo, barem kršćani podrazumijevaju kad kažu riječ vjera ili vjerujem. Znači, djelatno je to apsolutno i potpuno povjerenje u Gospodinu Isusu Kristu. Djelatno. Sad, različite konfesije u kršćanstvu vjeru teološki tumače na različite načine. Znači, ako krenemo od, ovdje moramo upotrijebiti riječ rimokatolici da odvajamo, iako ja se više služim sa pojmima zapadna istočna crkva, ali i reformirani spadaju isto u zapadnu crkvu. Zato ovdje moramo upotrijebiti riječ rimokatolici. Znači, prema tumačenju Rima u ovom kontekstu vjera bi bile božanske istine koje su otkrivene preko objave, to je Svetog pisma, i preko tradicije. To bi bilo objektivno objašnjenje vjere. Subjektivno objašnjenje vjere je ona vrlina s kojom mi prihvaćamo takve božanske istine. Ako se vratimo sad na Akvinskog, on lijepo tu upotrebljava grčki pojam nusa, što je najbliži prijevod što je šire od razuma i još se prevodi i kao duh, koji zapravo nekako raste prema božanskim istinama, vodeći se prvo slobodnom voljom i milošću Gospodina. I tu je, u tom kontekstu je nus bi obuhvaćao ljudski razum i ljudsku intuiciju. I ovdje je možda naglasak više dan na ovaj ljudski razum, premda jasno i glasno Akvinac jasno lijepo kaže, mi ne kažemo da razumom možemo shvatiti Božje otajstvo, nego kažemo da naš razum nas vodi kroz to da Gospodinu vjerujemo potpuno i apsolutno. Sad, na istoku se tumačenje, treba mi tu jedna referenca, zato sam se samo krenuo stranicu. Na istoku se to malo drugačije ide. Oni također koriste nus u vjerovanju, znači naš duh, možemo ga još nazvati, ali oni se više drže na ovu intuitivnu komponentu. I vjera je na istoku objašnjena kao jedna od božanskih nestvorenih energija, koja se čovjeku daje preko milosti, Božje milosti, i on ju prihvaća svojom slobodnom voljom. Znači, mi intuitivno obuhvaćamo, zrcalimo ono što se ne može konceptualno, formalno, filozofski formalizirati, jer ne možemo raditi koncepte o Božjoj esenciji koja je apsolutno transcendentna i potpuno nepoznata. Ono što je razlika između zapada i istoka je to da istok odvaja Božju esenciju, Božju suštinu, Božji bit od Božje volje. Ove nestvorene božanske energije bi bila njegova volja i prema tome svijet je stvoren iz njegove volje i ti božanske energije, ta njegova volja nam se daje kao oblik nestvorene božanske energije, kao oblik naše vjere s kojom mi zapravo ostvarujemo ono što se na istoku zove teoza, to jest poboženstvenjenje, bi to bilo hrvatski, to je deifikacija u kojoj mi postajemo kroz sinergiju jedno s Gospodinom, i tu je sad referenca koju sam tražio po riječima svetog Irineja Lionskog, koji lijepo kaže: Bog po svojoj milosti je izvolio postati ono što mi jesmo, dakle čovjek, kad se utjelovio, zato da mi opet po njegovoj milosti postanemo ono što on je. Znači, on na taj način nas spašava od našeg pada i mi postajemo de facto jedno s njim kroz tu sinergiju koju ima. I vjera u takve stvari je u kršćanskom obliku vjera. Sad, ovo što si ti rekla, epistemološka odgovornost, to je vrlo zanimljiv pojam, ali ako vidiš sada ovdje kroz ovaj nus koji nas vodi prema božanskim istinama, prema božanskoj volji, prema sinergiji s Gospodinom, tu se vjera javlja kao epistemološki alat s kojim mi dobijamo uvid, ili ono što se na istoku zove zrcalenje, u ono što se ne može filozofski konceptualizirati. Zato jer razum ne može objasniti božansku suštinu.
suštinu. I onda mi kroz tu vjeru intuitivno dobijemo uvid u nešto što je apsolutno transcendentno i ta vjera nas permanentno drži, da tako kažem, da imamo potpuno povjerenje u Gospodinu. To je ono što se u kršćanstvu tumači kao vjera. Sad moram pustiti druge pa možemo dalje ići. Da. Dobro, što se tiče, dakle, ovo bi bila zanimljiva polemika da je Petar htio nastaviti, ali je stao. Evo, što se tiče ovoga što je Marijana ranije izložila, bojim se da se svi uvijek zapletnemo u nekakvu vlastitu predrasudu i pritom ne mislim da je tu Marijana specifična, vjerojatno bi ja isto učinila da sam počela govoriti iz svoje osobne perspektive, a to se može promotiti naravno uvijek samo sa strane, jer je to taj paradoks toga da se ne možemo uzdignuti nad same sebe, odnosno uhvatiti za vlastiti perčin. Dakle, to je ta činjenica da kad govorimo o tome jesmo li i gdje nastaje cijeli animozitet u društvu, da govorimo jesmo li ili nismo vjernici. Mada ja ne smatram da je ovdje recimo pitanje jesam li ja ili nisam vjernik, jer niti zbog jednog niti zbog drugog nisam pozvana u emisiju. Pozvana sam da pokušam neke stvari razložiti na način na koji smatram primjerenim, mada iz toga uvijek naravno progovara i ono što ja jesam. Dakle, što se ovog dijela tiče, kada je Marijana izlagala, čini mi se da se uvijek desi se ta nekakva asimetrija između onoga što ja mislim i onoga što misli ovaj drugi o samome sebi i uvijek ide taj potiho osjećaj, odnosno dojam superiornosti onoga što ja izlažem. Dakle, kada si ti govorila, da budem konkretna, o, ne znam, odgovornoj osobnoj slobodi, o potencijalnoj ograničenosti kolektivima, o emocionalnoj komponenti vjere i tako dalje, onda ispada otprilike da oni koji jesu vjernici, kada bi to netko ovoga povukao do kraja, zapravo su oni koji se ne ponašaju odgovorno prema osobnoj slobodi. Pa govorim iz ovoga što... Ja čak i ne mislim da si ti to tako mislila. Mislim da je to, da smo svi mi koju god poziciju u tome zauzeli, protkani vlastitim predrasudama prema drugome, odnosno da se teško tu i možemo razumjeti vjernik, nevjernik ali obrnuto, jer vjernik naravno pretpostavlja da on upravo ulaskom u vjeru zadobio osobnu slobodu, jer tu govorimo upravo i o Augustinu, o slobodnoj volji, pa čak i o odgovornosti za zlo, dakle i ostalim konceptima koji su vezani uz kršćanstvo. Ne mislim da je iti jedan od tih pogleda superioran, mislim da je jednostavno pitanje tolerancije, uvažavanja, da mi shvatimo jedni druge kao one koji imaju različite svjetonazore i da imamo u vidu da niti jedan nije moralniji od drugoga, iako naravno zašto ti jesi dijelom u pravu, svaki onaj koji mi izabiremo, izabrali smo ga iz razloga što smatramo da je bolji. I bilo bi sad licemjerno reći mi smo jednaki, pa ne bi ti to birala da ne misliš da je bolje. Ali zanimljivo ovako kad sa strane slušam, možda i ti kad bi ponovno poslušala pa gledala kako se to razložila, možda bi ti se učinilo da ovoga je prisutna neka komponenta nesvjesnog, ja bih rekla čak nesvjesnog omalovažavanja. Iz čega ti vidiš da sam ja stavila neki ateistički svjetonazor iznad vjerskog svjetonazora? Ja uopće, mislim, ja nisam ateist. Ne, mislim da nije rekao. Ja uopće ne propovjedam da je ateizam superioran vjerovanju. Ja ovdje govorim više o različitim vrstama spoznaje i različitim vrstama vjerovanja. I mislim da, ajmo reći, određeni modusi mišljenja, možda sam njih stavila kao loših ili iz moje perspektive pogrešnim, ali ne da je sad neko ko vjeruje ograničen ili da razmišlja na loši način ili nešto drugo. Mislim da može se i vjerovati, biti ateist i vjernik na po meni, ajmo reći, odgovorniji i manje odgovoran način. I naravno sad ti možeš reći da ono što ja percipiram kao odgovornije je to tako iz moje subjektivne perspektive i da si dajem neku superiornost koja mi ne pripada. Takvu vrstu kritike bih prihvatila, ali ne bih prihvatila kritiku koja bi, ovo što sam ja rekla, čitala da ja uzdižem ateizam nad vjeru. A ja nisam tako shvatila. Ne, nisam ja govorila da uzdižeš ateizam nad vjeru, nego kada si govorila da recimo da ti nisu prihvatljivi ti, odnosno ti ih ne izabireš konfesionalni oblici i tako dalje, jer tome suprotstavljaš da tu ima i ograničavajući faktora, emocionalni komponenti i tako dalje, dakle nečega iracionalnoga, čemu je racionalno superno. I govorila da tome
suprotstavljaš, odnosno da ti je težište na odgovornoj osobnoj slobodi. Ja sam samo htjela reći da iz pozicije vjernika mislim da, ne ja kao vjernik, nego mislim da bi vjernik rekao da on tu odgovornu osobnu slobodu upravo može pronaći čak i unutar jedne konfesije. To spada da po slobodu. Da, naravno, ali nisam tu htjela dalje, to čisto ovako kad slušamo jedni druge, naravno Petar je nastupio iz potpuno suprotne pozicije, jer Petar i inače kao možda i najproduhovljeniji među nama ovdje, da nastupa na takav način da neskriveno zagovara i govori vjeru, odnosno konfesiju kojoj pripada. Ali ne namećemo. Ne mislim da je namećeš, ali tu nemam ništo reći jer je to tako kako je. Dakle, ono što mene zanima, ako ćemo govoriti o tom pitanju vjere, je naravno pitanje autoriteta. Evo i ovo, pa tu si čak i ti krenula, i toga kada jesmo li mi sa izbjegavanjem vjerskih autoriteta zapravo izbjegli autoritete kao takve i jesmo li s tim onim slavnim ničejanskim Bog je mrtav zaista ubili Boga ili smo stavili nekoga druga na njegovo mjesto. I sad, tu je najzanimljivija nekakva društvena dinamika. Ako mi gledamo, recimo, nekakva proturječja ili možda i nekakvu našu antropološku nužnost s kojom čovjek zapravo izlazi u svijet, onda možemo primijetiti da čovjek čak i kada, tu recimo Elijade dosta piše o tome, ta potreba za obrednim kod čovjeka. I onda trenutak kada nestaje, na primjer, vrijeme mita, mitsko vrijeme, i kada se to sveto pomiče prema profanome, da mi i dalje sve te obrede prebacujemo u ovaj sekularni život. Pa tako imate državne praznike koji su proizašli naravno iz religije. Zašto to čovjek radi? Radi to zato što sve ono što ga približava mitom vječnosti ga zapravo oterećuje. I tako mu je puno lakše nego da nego da živi samo ovaj svjetovni život, jer on ima potrebu transcendirati samoga sebe, što vidimo i u tome da se posvećuje različite stvari koje, ako nisu onda vezane uz religiju, vezane su uz neke druge stvari koje čovjek koristi i čini u svakodnevnom životu. Dakle, ono što je najzanimljivije na tom tragu, ovo su sitni primjeri, ali ono što je najzanimljivije na tom tragu, ja bih rekla da taj zapravo prebacivanje te vjere u providnost, nekakve teologije povijesti koja je prisutna sa Augustinom, koji je zamijenio zapravo to kružno kretanje vremena koje je bilo prisutno u antici, jer mu je prigovarao bezidejnost, odnosno beznadnost, da bi ga zamijenio sa ovim eshatološkim kršćanskim elementom, da u prosvjetiteljstvu kada dolazi do promjene javlja se također vjera u napredak, ideja i očekivanja koje je prisutno i danas, vjera u ljudske samostvaralačke moći, očekivanje od čovjeka da će on razriješiti sve svoje potrebe i na kraju, u krajnjoj liniji, prebaciti se pa čak i do besmrtnosti i tako dalje. Dakle, ne bih rekla, kad gledamo te mehanizme koje su u pozadini, način na koji se ponašamo danas i način na koji smo se ponašali u srednjem vijeku ili nekada kada je vjera bila neodvojiva od države i kada država kao takva nije bila sekularna, ne bi rekla da su se mehanizmi društva promijenili, samo se promijenilo ono što nominalno štujemo. I tu imate onda različitih zanimljivih primjera toga kako su, recimo, primjerice da i Marksov komunistički manifest se može tumačiti kao profetski dokument, jer on isto pretpostavlja da će jednog dana kada dođe komunizam se razriješiti sve ljudske patnje i boli, što ne mora nužno biti slučaj. I tako dalje, i tako dalje. Eto, mislim da su ti mehanizmi koji stoje u pozadini toga, pa možda ta antropološka nužnost vjere, ono o čemu bi mogli razgovarati. Aleksandre, to vjerovanje u Boga ponekad kod nekih ljudi dovodi do toga da se možda previše oslanjaju na Boga. Ima li to smisla? Ja mislim da se opaka manjina oslanja na Boga u ukupnom korpusu samoidentificiranih vjernika. Razmišljao sam u kojem smjeru da krenem sa izlaganjem. Mi govorimo o vjerovanjima kao takvima i sad mogli bi tu naklapati o nekim omjerima između racionalnog i iracionalnog, o ulozi koju su vjerovanja kao takva imala u onim prvim ljudskim zajednicama. Ona je bila itekako konkretna i nije bila toliko apstraktno usmjerena koliko usmjerena na
održavanje određene hijerarhije, održavanje određenih procesa, očuvanje zajednice, nasljeđivanje i slično, pa se onda tražila argumentacija u nečemu što je nominalno apstraktno, odnosno u vjerovanjima. Ja ću se zadržati na vjerovanjima unutar monoteističkih religija, jer mi je tu jedna stvar vrlo, vrlo interesantna. Ne proglašavam je istinom, nego je stavljam na stol kao svoju tezu i dopuštam da kako drugačije mišljenja. Kada bi u mnoštvu ljudi morali odabrati ljude koji prema našem shvaćanju ili prema našoj procjeni iskreno vjeruju, i kad kažem iskreno vjeruju, ne mislim na onaj način na koji se to obično kaže, pa imamo onaj raspon od onog New Age-ovskog vjerujem u ono nešto, do vrlo konkretnog vjerujem u Jahvea koji je imao svog sina i čovjeka i Boga u jednome, koji je umro za čovječanstvo, iskupio grijehe čovječanstva i poslao tu ultimativnu poruku pobjede nad smrću, ne u tom smislu, nego u ovom striktno funkcionalnom. I probao sam naći neki označitelj koji bi nam mogao nedvosmisleno reći koja od osoba s kojima imamo posla uistinu na kraju dana kada je u nekoj intimnoj atmosferi vjeruje, a koja oponaša, ili je to dio kulturološkog ili je to dio obiteljsko-odgojnog. Dvije stvari, dva elementa neraskidivo vezana. U jednoj mjeri nada i u puno snažnoj mjeri strah. Ali ne strah od bolesti, smrti, nepravde kao takve koji te onda tjera. Nego mislim da samo sustav organiziranih istina koji ti projicira vrlo konkretne kazne i vrlo konkretne reperkusije za ogriješivanje od taj sustav istina je onaj koji ima potencijal čovjeka do kraja života usidriti, koji ima potencijal, odnosno koji ga ima mogućnost staviti na taj kolosijek vjerovanja. Mislim da je sve ostalo nešto drugo. Strah, iskonski strah, jer monoteističke religije su dobrano inovirale u odnosu na neke prijašnje religije, a otkad je čovječanstva, odnosno otkad je ljudskog roda, možda bolje čovječanstvo ima i jedan prizvuk jedne nadgradnje, bilo je tisuća i tisuća religija, manjih, većih. Tek monoteističke religije u tom punom smislu riječi nude kombinaciju nade, odnosno da postoji nešto nakon ovozemaljskog, a to ovozemaljsko je za 99% ljudi u 99% slučajeva bila čista patnja do prije, ajde da ne dipodaštavam, do prije par stotina godina, a u ozbiljnoj mjeri do, ne znam, prije 50-ak stotinja godina, i kombinacija kazne. Potkrijepit ću ovaj život je test. Ovaj život je test. Ovaj život je poligon i nema kretanja iz početka. I samo kod onih ljudi kod kojih u očima vidiš iskreni strah, koji znaju da sat ide tik-tak, da se svaki potez važe, ok, neko može reći, može doći u zadnjem onom smrtnom času, može doći do iskrenog pokajanja, pa je onda sve ono prijašnje anulirano, ali to su vrlo rijetke, vrlo ovako vrlo nišne situacije, ali mislim da samo iskreni strah je onaj koji te zaista ukalupljuje. I sad, ljudi su se tu znali, odnosno u nekim onako malo nižim raspravama se znalo razmetati brojima. Koliki je broj, ne znam, od hrvatskih katolika, koliki je broj iskrenih vjernika, je li to 4%, je li to 8%, a 80, ne znam, 6 ili 88% se smatra. Znači, ne bi išao na tu razinu, ali mislim da svaki onaj ko monoteistički iskreno vjeruje se prije svega mora bojati, jer je ulog sve. Ulog je sve. Ulog je ono zemaljsko. A ovaj element nade koji to lijepo komplementira, to je ta, neću reći marketinška da ne uvrijedim, ali to je jedan vrhunski narativ kršćanstva, pobjeda nad smrću kao središnje mjesto i središnja poruka u skladu s onim citatom gdje je smrt i žalac tvoj. Prosti, Mare, samo ću potkrijepiti ovo tvoje izlaganje o strahu. Prema jednom istraživanju velika većina stanovnika središnje i istočne Europe vjeruje u Boga. Znači 8 na svakih 10 stanovnika kažu da vjeruju u njegovo postojanje. U raj od tog broja, u raj vjeruje 71%, a u pakao tek 60%. Znači, to je vrlo ovako, mislim, to je vrlo odokativno, zato ja stalno govorim, mi nikad nećemo tu imati, možda je tu u definiciji smiješno i naivno tražiti referentne podatke, jer to je ona najintimnija sfera. A teško ćeš ikad prodriti do te dubine u ljudsku dušu da vidiš je li ta osoba
boji li se iskreno, boji li se sveobuhvatno? Ali ti si, prvo monoteističke religije su različite, jako različite. Dakle, odnos s Bogom, odnos vjernika i Boga u kršćanstvu i u islamu, evo samo da uzmem ta dva primjera, je ko nebo i zemlja. Dakle, s tim da imaš i dalje cijela pretpostavka je drugačija. Dakle, odnos u kršćanstvu je na ti s Bogom, dakle, dijalog u drugom licu, a odnos u islamu je pokornost, odnosno poslušnost. Dakle, to počiva na potpuno različitim temeljima. U Starom Zavjetu malo više nego u Novom Zavjetu. A drugo, što se tiče kršćanstva, dakle, i ovoga baš toga bogobojaznosti, odnosno tog kažnjavanja, ogromne razlike između Starog Zavjeta i Novog Zavjeta. Jer je Isus onaj koji je otkupio grijehe, dakle, koji je oprostio, za razliku od starozavjetnog Boga koji je što kaže Novi Zavjet? Ako ne slijediš Isusov put, što te čeka? Ja to ne bih uopće... Marija, ako ne slijediš Isusov put, dakle, ja ne govorim... Ako ne slijediš Isusov novozavjetni put, što te čeka? Dakle, čekaj, ja ne govorim uopće neću sad uopće banalizirati da uzimam rečenice iz Biblije. Ako bi vadili iz konteksta rečenice iz Biblije, možemo svašta reći. Samo hoću reći da postoji, dakle, da je nakon Starog Zavjeta došao Novi Zavjet i da su monoteističke religije ne mogu staviti u isti koš jer su uvelike različite. Ja sad ne bi to dalje produbljivala, samo sam ovdje naznačila jednu od razlika. A što se tiče ovoga koliki je neko vjernik, mislim da se to isto mistificira, zato što vjera nije predanost na način apsolutnog povjerenja. Vjera je konstantno preispitivanje. Prava vjera je uvijek na granici nevjere. Dakle, vjera nije nešto što se, ne znam, kao neka pilula koja se pojede. Da je vječna borba, slažem pa onda traje. Dakle, ona je vječna borba. A ono što je meni tu sad iz čega proizlazi, možemo li mi to opet samo antropološki uvjetovati, pa onda kao i ovo što sam govorila, naći druge načine da zamijenimo ovo vjersko kada se riješimo Boga. To je otvoreno pitanje, ali to je isključivo strah, neko će reći poniznost, neko će reći zahvalnost. Mislim, može se uzeti različite početne točke kao temelj, ali ono što je meni zanimljivo kad gledamo suvremeno društvo, koliko smo, razmišljala sam još o ovome što je Marijana govorila, kako smo svi na neki način, evo, gdje smo mi odrasli? Na primjer, jesmo li mi odrasli kada kritički promotrimo našu tradiciju ili je to tek prvi stupanj naše zrelosti, a onaj konačni je kada, kao recimo, znate, evo uzet ću jednostavan primjer, ima otac i sin i onda moj tata je najbolji, ne znam, do 10. godine, ima to čak i psiholog. Onda, ne znam, kad krene pubertet, moj tata je najgori na svijetu i onda kad, ne znam, dođu 30. a to je moj otac, ja ga moram poštivati i voljeti, ima dobre i loše strane. I sad kad to prebacimo na ovo, dat ću konkretan primjer, sad jesmo li mi sazreli koliko možemo sa našim vlastitim ograničenjima u trenutku kada odbacimo kritički našu tradiciju ili je to tek prvi korak prema tome da na kraju možemo se i njoj otvoriti i vidjeti što nam je dobro donijela. Ali ona pojava, zašto ovo postavljam kao pitanje, baš me zanima ovo što misliš, jer recimo ona pojava koju često svjedočimo u suvremenom društvu, koja pokazuje koliko smo na neki način plitki, je recimo, na primjer, ne znam, moderni japi ili kako god hoćete ih nazvati, nikad neće moliti krunicu, barem ovi koji smatraju sebe progresivnim, jer to je, mislim, moliti krunicu to rade stare babe i to sigurno nije nešto što bi mi u društvu radili, ali će svi uredno ići na jogu. Jer joga je progresivna, moderna, nešto što je prihvatljivo, zdrava suvremenom čovjeku. A mislim i joga i krunica imaju imaju brojne zajedničke točke, samo što pripadaju različitim religijama, na nekim stvarima se potpuno razilaze, ali dakle ta njihova ideja, to nekakvo ponavljanje i zapravo pokušaj nekakvog obrednog odnošenja, mi u jogi to možemo tolerirati, a recimo u krunici to ne želimo za to niti čuti. Evo, to su mi te zanimljive stvari. Mislim, ja definitivno nisam mislila da je potrebno, da je konačni rezultat potpuno odbacivanje vlastite... Ne, nisam mislila da si ti mislila uopće. Ne, pa samo kažem, odgovaram na pitanje. Ne kažem da si ti prejudicirala, nego zapravo mogućnost radikalnog preispitivanja vlastite uvjetovanosti odgoja i tradicije ne prejudicira nikakav rezultat. Dakle, ja ne prejudiciram koji bi bio rezultat. Razumijem ovo djetinjasto, sve se samo odbaci. Mislim, kad se nešto preispituje,
onda je logički pretpostaviti da će biti elemenata koji će nam imati smisla i koji ćemo preuzeti i da će biti elemenata koji neće biti u skladu s nama i da će svako od nas stvoriti jedno originalno, koliko toliko originalno, velikim dijelom i podudarujuće, velikim dijelom uvjetovano, da će svak stvoriti vlastiti stav i da će u njemu naravno biti i vlastite tradicije. Nisam mislila naravno na nekakvo djetinjasto odbacivanje vlastitog, eto da bi se primilo nešto daleko istočno što je sad takve opcije su mi smiješne. I još samo jednu stvar imamo potrebu za reći, jer imam dojam da si ono što sam ja spomenula kao emocionalnost protumačila kao nešto iracionalno. A ja sam upravo rekla suprotno, mislim da emocionalnost je nužna za funkcioniranje svih bitnih kognitivnih procesa i za naš pojam racionalnosti opet je bitna emocionalnost. Bez emocija ne možemo. Mogu ja na to se ubaciti? Ja sam to i htio, to je vrlo važna stvar. To je točka gdje jasno i glasno se treba napraviti razlika između onoga što je duševno kod čovjeka i ono što je duhovno. Čovjek ne može duhovno postići ničim što radi. Nikakvim naporima, ničim. To mu je dar koji mu dolazi od ozgora, pada mu s neba. Znači, kršćanstvo je tu predvidjelo način kako se ide prema toj duhovnosti po riječima samog gospodina koji je i pokazao način kako se to radi. To je Euharistija. Znači ono gdje mi duhovno rastemo je kontinuitet liturgijskog i sakramentalnog života. To je ono što kršćanstvo predviđa. I tu se jasna razlika između duševnosti i duhovnosti čini. Da točno definiram što je duševnost. Bilo koje navijanje na utakmicama, hrvatska reprezentacija, pa pjesmuljci, mi smo svi sretni, volimo svijet, vamo tamo je duševnost. I ljudska duševnost može biti i pozitivna i negativna, tu ne trebamo ogromni slikari, fenomenalni Rafaeli, tako da to je sve ljudska duševnost. Duhovnost se postiže u kršćanstvu samo na ovaj jedini, jedinstveni način. I to je tu jasno i glasno se treba odvajati ta duševnost koja nas vuče prema onome gdje mi iz toga radimo nacionalizam, iz toga se identifikacijski dijelimo. To je potpuno pogrešno. Kršćanstvo ne barata s takvim pojmima. Ono je univerzalno, ni u kom slučaju se ne može reći da evo ja ću ići u ne znam, obavljati obrede zato da sam te i te konfesije ili te i te nacionalne pripadnosti. To je potpuno pogrešno. I ono što si ti rekla, ja se s tim, to mi je isto važna točka, ali jednostavno nemamo dovoljno vremena. Znači ono što mi sve možemo protumačiti kroz mikroevolucijske procese u ljudskoj vrsti su samo kultovi. Ni u kom slučaju vjera. Jer vjera dolazi od ozgora. Da bi mi mogli govoriti na toj razini, da je promjena frekvencije alela u populaciji uzrokovala na te stvari i uvjetovalo nas je da mi nešto se bojimo, ovo što je Aleksandar govorio, sve na razini kultova, to ja sve prihvaćam. Ja sam to i dosta i sa doktorom Mikleušićem dosta izraspravljao, on je prilično dobar u tim stvarima. To sve prihvaćam, to se može odraditi na toj razini, može se o tome promišljati na toj razini. Ali duhovnost, kako sam je sada rekao, ono što se zove u kršćanskom životu, jednostavan cilj svakog kršćanina koji je vjerujući, znači praktični, je vrlo jednostavan. Stjecanje duha svetoga, a to je teoza. Ta teoza se postiže na način da se očisti srce od strasti koje nas vuku prema zemlji, zato smo zločesti, nacionalisti, pa radimo ovo ili ono, to nikakve veze nema sa duhovnošću. I onda se postiže ono što se zove ta noetička uvid, to je teorija, uvid u ono nešto što se racionalno ne može konceptualizirati i onda ga prihvaćamo kroz intuiciju. Ta vjera, o tome sam ovdje ja govorim. Inače, ovo što si ti, jako mi je zanimljivo. Mogli bi raspravljati još 3 sata. Ali, nažalost, nemamo vremena jer moramo prijeći na našu sljedeću temu, a to je katedrala Notre Dame. Aleksandre, evo, velika je nesreća, znači, se dogodila u jednoj od najpoznatijih građevina na svijetu. Možemo reći da je to superstar građevina što se tiče crkava i svjetske baštine. Pa kako komentirati sad ovu situaciju? Podijeljena su mišljenja oko toga, oko ove pomoći i humanitarne pomoći koja se skuplja za obnovu katedrale. Jel to zapravo, čini mi se da je to normalno, jer i mi smo, kada se dogodilo našoj katedrali Svetog Jakova u Šibeniku, isto smo bili dosta zabrinuti. Ona je stradala u ratu od
3 granate koje su pogodile kupolu i godinama je trajala obnova i potrošeno jako puno milijuna i nije nam žao zbog toga. Pa zašto onda sada osuđivati Francuze koji skupljaju pomoć za svoju katedralu? Ne treba osuđivati Francuze kao takve, ali treba postaviti naglas neka pitanja. S obzirom da su religijski objekti u ovoj Francuskoj Petoj republici u vlasništvu države, mislim, ako se ne varamo 1905. i Francuska nije sekularna laička država, postoji ozbiljna razlika, ta je da u laičkom uređenju država proaktivno čuva javni prostor od svakog religijskog izjašnjavanja, pozicioniranja, uključujući i dužnosnike, što znači da možeš biti kao francuski predsjednik ili premijer ili ministar, možeš biti privatno rimokatolik ili musliman, ali nije uputno da te se uopće vidi uslika na tijekom kada pohodiš svoj religijski obred. Ono što je smiješno i pomalo tužno je da država koja troši više od pola svega što francusko društvo proizvede, 56% svega što se proizvede u Francuskoj, taj stroj usisa, sada traži milostinju diljem svijeta i sad se naravno tu i malo građani utrkuju ko će više jaukati, tko će više i milijarderi, tko će više dati, pa se tu uključuje jedan mali geopolitički moment gdje je Rusko ministarstvo kulture i Rusko ministarstvo vanjskih poslova u skladu sa svojom jednom vrlo inteligentnom maksimom koju su namirisali prilike zadnjih 10 godina, a pomažu kršćanskom identitetu Europe u skladu s onom njihovom tezom koju šire da je truli liberalizam došao svojem kraju, da je treći Rim, da je na istoku ostalo ono malo što je očuvano od tradicionalnih vrijednosti i slično. Oni se naravno tu iz svojih razloga uključuju, a svaki ovakav događaj, koliko god bio tragičan, iako ja ne mislim da je toliko tragičan koliko se smatra da je tragičan, je najtragičnije kad ginu ljudi, neovisno o tome što je sad ovo samo razumljivo i jeftino. Tragično jest, ali nije toliko tragično koliko se misli da je tragično. Svaki događaj zapravo na lijep način ocrta prijepore i pukotine u društvu. Pa smo odmah imali par narativa koji su se primili, što bi se reklo. Prvi je bio taj o dekristijanizaciji Europe, da je ovo logičan kraj, da ta crkva je fizički izgorjela, ali da je to i kraj te luče europske katoličke civilizacije, što nema nužno neke veze s istinom, s obzirom da je Francuska ateizirana ili antiteizirana već solidnih 50-ak, ako ne i 100-tinjak godina od te 1905. A i taj narativ podrazumijeva da je stanje kristijaniziranosti Europe bio neki sklad od kojeg smo se sad odmaknuli. Europa je bila najkristijaniziranija kad je ratovala međusobno, različite denominacije su ratovale. Tako da mi sad možemo govoriti da baštinimo neke vrijednosti koje smatramo kvalitetnima iz judeo-kršćanske ili njezinog podskupa iz katoličke civilizacije, ali ne treba sad tu žaliti na neki, ne treba se upuštati u takvu patetiku. Onda smo imali s druge strane ovaj hipijevski narativ koji otprilike kaže ovako, kao nema veze što je crkva, to pripada svima nama. Ja ne mislim da to pripada svima nama, mislim da je to prije svega katolička baština, rimokatolička baština, da je nakon toga francuska baština, a onda u nekom širem smislu možda naša europska baština. Se ja recimo ne identificiram sa kineskim zidom, koliko god bi mi bilo žao zbog nekog civilizacijskog nasljeđa da propadne, ali ne bih bio toliko emotivan. Ovo mi je ipak malo draže, ali mi je opet manje draže nego, ne znam, da izgori Kaptol ili crkva Svetog Donata ili nešto slično. To mi je još bliže. Ili, ne znam, manastir Ostrog. Pa tako i Francuzi. Onda smo imali jedan vrlo ružni hinski gdje su neke manje antifa grupe, iako je to na druga strana pokušala malo napumpat, su se radovale da su crkve najljepše kad gore. To je jedno vrlo ružno parazitiranje na nesreći. Pa smo onda imali moment gdje se određeni dio Francuza, nemamo tu nikakve podatke, ali moglo se vidjeti da su se tu i tamo javljale slike i screenshotovi kako se određeni Francuzi arapskog podrijetla raduju, ne znam, da stavljaju smajlije na Facebooku, da se slikaju kraj, u pozadini gori ta crkva, što je naravno dalo onda vatru drugoj strani da za neke unaprijed pripremljene stvari da je to trojanski konj unutar. Tako da jedan događaj, crkva koja je izgorela, najvjerojatnije zbog notornog nemara francuske države, zbog notornog nemara, ocrtava puno dublje razdore. I oni nisu samo unutar Francuske, nego se sve zainteresirane strane uključuju od istoka do zapada. Marija?
Dobro, kada bi neko, naravno, vjerojatno u pitanju nemar, iako se taj nemar pretpostavio prije nego što smo uopće mogli znati što se događa, ali na stranu to, ako postoji jedna osoba u Francuskoj koja je ovo došlo kao naručeno, to je Macron. Nevjerojatna je podudarnost, ja uopće ne zagovaram nikakve teorije urote, ali mora se konstatirati da je nevjerojatna sreća s njegove strane, ta podudarnost da u trenutku kada je on prešao cijelu Francusku, razgovarao sa svim načelnicima, otvorio knjigu pritužbi nakon ne znam koliko godina, gdje su svi mogli, pozvao intelektualce, su svi mogli reći što s državom ne valja, i sada kada je trebao dati svoj odgovor na to sve, pokrenuti te reforme, očitovati se, sve je prestalo biti tema. Odjednom dogodio se Notre Dame, a velike katastrofe, što je i on sam neslučajno naglasio u trenutku svoga javljanja, odnosno odgovora na katastrofu, uvijek ujedinjuju, one su kohezivni element, ujedinjuju naciju. Dakle, evo, to moram načelno konstatirati uvodno. Drugo, što se tiče Notre Dame, zanimljivo je koliko je suvremeni čovjek u raskoraku sa samim sobom. On s jedne strane stalno zagovara novo. Dakle, mi idemo prema toj tehnizaciji, prema promjenama, prema modi. Dakle, idemo brže, više, jače, stalno se nešto gradi, izgrađuje i tako dalje. A s druge strane, kada vidimo ovako nešto, ne može podnijeti da išta staro propadne. Dakle, ne samo da će se Notre Dame obnoviti, on će se vjerojatno, da karikiram, obnoviti tako da bude i stariji nego što je bio kada je prvi put. Kao što je rekao jedan notorni kamionđija. Nego što je bio ljepši, nije rekao stariji. Nego što je bio kada je prvi puta izgrađen. Dakle, mi se tu zapravo ne možemo dogovoriti sa samima sobom, ali mislim da je to taj naša težnja prema beskonačnosti i potreba kontrole nad svim zbivanjima, pa čak i do trenutka forsiranja kolektivnog preispisivanja memorije, odnosno zaborava onoga što se dogodilo, time što će se sve to poništiti. Mene uvijek fasciniralo, recimo, kad hodate primjerice Varšavom, koja je potpuno bila uništena tokom Drugog svjetskog rata i ponovo izgrađena, da vi hodate starim gradom koji nije stari. Dakle, ako je nešto otišlo, moramo li mi, to je temeljno pitanje, to ponovo izgraditi da bude identično kao što je bilo, ili ćemo dozvoliti da se vidi da se ovdje nešto ipak dogodilo. I kada gledamo ovo, naravno postavlja se to pitanje čija je odgovornost ovo što se dogodilo. Danas imamo jednu zanimljivu promjenu, a dobar primjer toga je recimo jedan slučaj koji se povlači sada, ali u kontekstu satiričnih naslovnica Charlie Hebdoa. Dakle, to je ono što se dogodilo 2009. U L'Aquili u Italiji, dakle jedan veliki potres koji je bio razoran i koji je imao brojne ljudske žrtve, mislim da je bilo preko 300 mrtvih. Dakle, riječ je o prirodnoj katastrofi i puno, ono što je slično s ovim je da je puno vrijednih građevina nestalo, a ono što je različito je da ovdje nije bilo ljudskih žrtava. Ali tada se dogodila jedna jako zanimljiva stvar koja pokazuje do koje mjere naša suvremena kontrola seže. Nakon tog potresa došlo je do suđenja talijanskim seizmolozima zbog odgovornosti za potres, jer oni ga nisu predvidjeli. Dakle, od njih se očekivalo, oni su rekli da nije velika opasnost, ljudi se nisu evakuirali i dogodilo se što se dogodilo. I oni su zaista i bili osuđeni u prvom trenutku. On se digla cijela javnost na noge, jer ko će biti znanstvenik ako se znanstvenicima može suditi, iako je to pitanje za sebe kolika je odgovornost znanstvenika. I onda na kraju je ta presuda poništena. Ali evo, to pokazuje da mi danas, da ako prirodno zlo može postati moralno, šta ćemo tek s ovakvim situacijama u kojima vjerojatno postoji neka ljudska odgovornost? Mi čak mislimo da smo odgovorni za prirodne katastrofe. Dakle, nismo dovoljno dobri znanstvenici ako ih nismo predvidjeli. E pa sad što će biti ako imamo to u vidu, to je bilo 2009. sa Notre Dameom danas, evo to je otvoreno pitanje. Petre? Sad ja ove teorije zavjere, meni to, ja ne mislim da je neko to zavužgao, da kažem kak Zagrebčani koriste riječ lijepo. Žao mi je ili bacio opušak. Da, žao mi je vjerojatno je zabranjeno pušenje bilo na skeli gore. Najvjerojatno nekakav tip nema, rekao, ja sam čekirao, provjerio sam onu tvrtku koja je onaj mladi gospodin, ne sad, koji obnavlja something, ne znam, pobeglo mi ime. To meni izgleda dosta solidno, onako kako je barem na njihovim stranicama, to oni su okolo restaurirali, tako da ne vjerujem sad, nemar nekakav stoji, to je krovište je bilo potpuno drveno, to je jasno da će otići. Sad, da ne ulazimo, to ono što mi je privuklo pažnju, malo sam gledao
okolo reakcije po svijetu i iznenadio sam se na nekim, to su kod nas konačno srećom prenijeli i kod nas na nekim nalazima koje je Le Figaro prenio općenito, to su nalazi njihove policije. Znači koliko ima slučaja koji se tiču na skvernjavanje religijskih sakralnih objekata. Ne samo kršćanskih. Evo sad recimo pročitat ću vam izvješće 18. godina. Znači, to je njihovo ministarstvo unutarnjih poslova. Oni su tada zabilježili prošle godine, dakle, 541 antisemitski napad, da li na ljude, da li na sakralne ili groblje i tako dalje, znači sve je uključeno, 100 antimuslimanskih napada i 1063 antikršćanskih napada. Ali neki su grozni, neću ponavljati, neka gledatelji pročitaju. To je meni ipak nevjerojatno, ti si spomenuo laičku državu. Pa da li je to onda sada plod toga? Gledao sam komentare ove jedne gospođe Fantini, mislim da se preziva Fantini to je observatorij za netoleranciju i diskriminaciju protiv kršćana diljem Europe. Ona je komentirala, jer ovi su identificirali točno skupine koji su to radili. Znači, radi se o skupinama koji su militantni ateisti i uključivo feministički aktivisti. Ja ovdje ništa ne prejudiciram, ja samo kažem što je pisalo u njihovim izvješćima. Policija je to izvijestila, Francuska, ne? Ona je komentirala kao ovdje primjećujemo nešto što bi mogli nazvati pokušaj da se kao demontira patrijarhat. Zato meni zvuči, sad će srušiti crkvu i demontirate patrijarhat. Ali dobro, okej. I ono što je Aleksandar rekao, čini mi se da je vrlo važno. U svijetu ima malo kršćana, a možemo se lijepo pozvati na riječ, unatoč brojkama koje se okolo lifraju, možemo se lijepo pozvati na riječ gospodina Evanđelje po Luki, ne boj se stado malo. Nije Bog bez veze rekao ne boj se stado malo. Evo, to je ta istina koju s kojom se moramo suočiti. Malo je kršćana. Marijana, što ti drugo je kršćanska civilizacija. O šteti koja je u našoj civilizaciji sada se dogodila nakon što je ova crkva, ajmo reći, nije izgorila, ali dobro je oštećena. Pa meni je pažnju najviše privukla zapravo pažnja pridana tom događaju. I ja osobno čak nisam bila jako raspoložena da o ovom govorim, baš zbog te neke razine iritacije i vlastitog, ajmo reći, nesnalaženja sa reakcijama drugih ljudi. Dogodilo mi se čak to da su se meni dvije bliske osobe ozbiljno posvađale oko interpretacije događaja i to mi je žao. Ja sam ostala krajnje suzdržana. Mislim da ovakav jedan, ajmo reći, dramatičan i bitan događaj je pokazao svoj potencijal da privuče ljudsku pažnju i ono o čemu sam govorila, ljudsku potrebu da svemu da smisao i da proizvede jedan višak interpretacija. Mislim, definitivno je došlo do viška interpretacija jer, eto, čovjeku je teško prihvatiti da se slučajno, eto, dogodila jedna velika destrukcija, jer je ljudima smisao važan, pa su spremni jako brzo i na svađu i na sukob. I ovo što je Petar govorio, među, dakle, religijski, ne mislim samo na religijske ljude, nego i na one kojima je važan neki svjetonazor koji nije religiozan, to vrlo lako, dakle, te velike razlike u društvu, pogotovo kad je društvo u krizi, to se najčešće događa kad je društvo u krizi, puno je više sukoba, puno je bolja harmonija među različito vjerujućim ljudima kad stvari funkcioniraju. Kad je sve lijepo. Onda se događaju takve sukobe i mislim da je ovaj požar pokrenuo raspravu o vrijednostima, što je opet jako zapaljiva tema. Mislim da nije spomenuto ona skupina kritičara koji su napadali toliku pažnju koja se pridaje Notre Damu i tolika novce koje će biti utrošene jer ima gladnih, jer uvijek te iste stvari, jer ima važnijih stvari, uvijek ima važnijih stvari, ali očito da u ljudima postoji jedna potreba za hijerarhijama vrijednosti i onda se onda često upadu u sukob ako su im hijerarhije vrijednosti drugačije. Ja osobno, opet kažem čisto osobno, puno lakše nađem dijalog s ljudima. Ako imamo slične vrijednosti, nije važno da nam toliko hijerarhijski nisu jednake, ali vidim čak stvarno među ljudima koji su vrlo bliski politički i ideološki, samo zbog hijerarhije vrijednosti je došlo zbog teških svađa i možda donekle, budući cijelo vrijeme se potencira ta kriza zapada, kriza europske kulture, da su puno ljudi upisalo tu krizu u ovaj požar i
iskristaliziralo se pitanje, dakle, koje su naše vrijednosti, kakvu vrijednost umjetnost ima za nas i u kakvom je odnosu vrijednost umjetnosti s drugim humanističkim vrijednostima. Naravno da su nam važni ljudski životi, naravno da su nam važni gladni ljudi, ali opet, mislim, čisto psihološki je normalna pojava da se čovjek zasiti stvarnošću koja i slabije percipira, koja je konstantna, da mu pažnju privuče ono što je dramatično, novo i aktualno. Dobro, ali ta katedrala je stvarno simbol zapadne civilizacije, predviđa gotike, mislim, stvarno je ono posebna i zaštićena svjetska kulturna baština, UNESCO i ostalo. Imamo i mi građevine koje su zaštićene od strane UNESCO, na primjer katedrala Svetog Jakova u Šibeniku o kojoj sam govorila. Međutim, mi sada imamo pred kraj emisije, imamo jednu najavu. Danas će se u Torontu u Kanadi pred najmanje 3000 gledatelja susresti i intelektualno sukobiti Slavoj Žižek i Jordan Peterson, dvojica intelektualnih super zvijezda. Raspravljat će o tome što vodi sreći, marksizam ili kapitalizam. Ulaznica za taj show stajala je $1500, a vi ćete, cijenjeni gledatelji, ekskluzivno moći pogledati snimku tog događaja na programima HRT-a, zasigurno ovdje na 3. A gdje još... Besplatno, moraš reći besplatno. Da, naravno. A gdje još, za vrijeme ćemo vas informirati o tome, pa vas pozivam da pratite naše najave programskih sadržaja i rasporede. A u 5. danu, sljedeći petak, komentirat ćemo ono što su izrekli Žižek i Peterson. Pa evo sad na kraju, kako komentirati, Aleksandra, što očekujemo od tog intelektualnog dvoboja koji su neki doveli u razinu boksačkog meča, spektakla, šoa? Imamo sraz potpuno različitih svjetova, ne nužno samo iz ideoloških razloga, jer oni govore potpuno drugim pojmovnim aparatom. Žižek se odgojio, neću reći odgojen je, jer on poprilično autonoman i poprilično moćan u tom smislu, on je odgojen na hegelijanskom, marksističkom i lakanovskom pojmovniku, dok je Peterson strogi pozitivist u svojoj retorici. Vidjet ćemo hoće li uopće hoće li se Žižek pristati ukalupiti u njegov pojmovni aparat, a ono što će biti zapravo vrhnje na kraju je činjenica da Peterson ovaj put neće imati protiv sebe čovjeka koji će mu govoriti da nijedan socijalizam koji se utjelovio na kugli zemaljskoj nije bio pravi socijalizam, jer Žižek ima onu gotovo blatantno, bestidno, briljantnu tezu da je jedini pravi socijalizam ili najbliže što se ikad došlo socijalizmu je bio staljinizam. Sve ono što Peterson iz dna duše mrzi, što stalno ovim social justice warriorsima stavlja na dušu kao njihove politike će prije ili poslije dovesti do toga. A ovaj će to braniti u skladu s onom svojom makijavelističkom postavkom da bi se došlo u besklasno društvo, da bi se ta ukupna kapitalistička patnja u cijelom svijetu okončala, određeni broj ljudi naprosto mora biti izbrisan. Naprosto da je to cijena revolucije i on je tu u tom smislu nemilosrdan. Samo sam smetnuo s uma još jedan smiješni narativ kad smo već govorilo se da ako se tih $700 milijuna za Notre Dame preusmjeri u gladnu djecu u Afriku, da će ta djeca biti nahranjena. Ne. Ako preusmjeriš $700 milijuna tih dolara u Afriku, lokalni warlordovi će biti bogatiji za točno $700 milijuna. To je bio još jedan od ovih. Mogu ja nešto reći, a meni neće biti u idućoj emisiji. Ja ne žalim. Žalim što nisam umislio, ali ne žalim. Ne, ja mislim da tu ova činjenica da $1500 meni je jako sporna to. Ta činjenica, znači, tvrdim da znanstvenici, mislitelji ne smiju pristajati osim ako se taj novac ne da u nekakve dobrotvorne svrhe. Ja ne znam što će oni ti, zašto ga koriste. Mislim da na to je crta ispod koje intelektualci, znanstvenici, mislitelji, filozofi ne smiju pristajati. Ne smiju biti plaćeni. Ne, ja mislim da ne smiju. Drugo, ali činjenica je da je ovo kao boksački meč, to je dvoboj, jer oni su se posvađali na društvenim mrežama prije, pa je onda, čini mi se, Peterson izazvao Žižeka da... Ne, to je u redu. Treba imati u vidu da njih dvojica dijele mnogo više sličnosti nego razlika, pogotovo u načinu na koji su se odlučili pozicionirati, tako da taj, ako ćemo ga zvati boksački meč, je boksački jednako koliko je boksački sukob HDZ-a i SDP-a, ne znam, u Otvorenom.
za razliku od kave koje poslije veselo piju svi zajedno. Boksački što se tiče plaćanja ulaznica. Boksački što se tiče plaćanja ulaznica, tu je naravno Žižek i to mu je već puno puta prigovoreno u puno većoj kontradikciji sa samim sobom, upravo zbog sustava koji zagovara, ali budući da on sebi dozvoljava takve eklektičke, ironične, pa on će reći autoironične, ako bi se to dalo dovesti u pitanje, provokativne istupe. Njega se ne može ni za glavu ni za rep oko toga što on ne samo ovo, nego sva svoja predavanja naplaćava, ne bi ništa prejudicirala, vidjet ćemo. Mi ćemo vidjeti u sljedećoj emisiji kako će to završiti, šta će još biti, ne znamo. Mi ćemo to komentirati. Unatoč blagdanima i školskim praznicima, mi smo uvijek na internetskoj platformi HRTi. Cijenjeni gledatelji, svima koji slave želimo sretan Uskrs, srdačan pozdrav i doviđenja do sljedećeg petka.